koji se i održava ova izložba, koja je zapravo, mogu reći, uvertira u aukciju ovih slika, koja će se održati na Rotary balu u mjesecu listopadu, o čemu će nam više reći član Rotary kluba iz Koprivnice, gospodin Stanko Šulca, kojeg je lijepo pozdravljamo. Hvala što ste došli i što ćete nas se pridružiti. Hvala lijepo. A evo, isto tako lijepi pozdrav i ravnatelju Koprivničke gimnazije, gospodinu Jekoslavu Robotiću, koji je zaslužan u velike za organizaciju ove izložbe, ali koji nam se nije mogao pridružiti, budući da je sada na otvorenju jedne druge školske izložbe, ali je zato večeras s nama ravnateljica Đurđevačke gimnazije, pa je isto tako lijepo pozdravlja, gospođa Nevenka Lukaček. Naime, kao što je poznato, Rotary klub iz Koprivnice već dugi niz godina tradicionalno organizira likovnu radionicu Peski. Naime, umjetnici se okupljaju u prekrasnim krajolicima naše lijepe Podravine, našeg zavičaja, te svoje utiske prenose osjećaje na papir, na platno. I evo, nešto od tih utisaka našlo se i na ovoj izložbi. Kao što ste mogli vidjeti, zastupljeni su različite tehnike, autori, neke od autora već jako dobro poznamo, a neki mladi su nam se pridružili i zasigurno da će ovakav repertoar likovnih radova zapravo biti mogućnost da svaki od onih koji su zainteresirani za kupnju odabere nešto za sebe. Pa evo, o samoj akciji, odnosno o odjeku ove zaista lijepe humane geste Rotary kluba Koprivnica i na to kako zapravo je ona imala odjeke među učenicima, odnosno srednjoškolcima gimnazije Đurđevca, odnosno Koprivnice, nešto će više reći ravnateljica gospođa Nevenka Lukaček. Dragi prijatelji umjetnosti, dragi umjetnici, posjetitelji ove izložbe, meni je osobita čast što mogu u ime gimnazijalaca Koprivničke gimnazije Fran Galović i Đurđevačke gimnazije dr. Ivana Kranjčeva evo reći nekoliko riječi o ovoj humanitarnoj akciji Rotary kluba Koprivnica. Sa zahvalnošću smo prihvatili njihovu inicijativu prije nekoliko godina kada su predložili da nagrade izvrsnost u našim školama. Postoje učenici koji provedu u srednjoškolskih 4 godine u marljivom radu i dobrom zalaganju, lijepim rezultatima, ali vrlo rijetko dobiju za to i nekakav opipnjiv razlog za sjećanje. Ova stipendija koju dobivaju učenici po dvoje, dakle do sada nekih 12 učenika iz naše škole i mislim oko 50 iz Koprivničke gimnazije, veselilo ih je i poticalo na još bolji rad i zalaganje. Kada umjetnik stvara, onda daje dio sebe. Kada taj dio sebe još i pokloni, pa dobije neku vrijednost na aukciji, onda je dugotrajno. Učenici su od toga imali koristi tako što su naravno pomogli svojim roditeljima u nabavljanju potrebnih sredstava za učenje, kompjutera, kupnje, karte, kupnje i slično. A danas, kad se vratimo nazad i sjetim nekih od njih, moram reći da su to već doktori medicine, inženjeri kemije, profesori engleskog jezika, strojari, studenti geologije i elektrotehnike. Znači, to su sve mladi ljudi koji su danas uspješni i na ponos svima nama. A to je bila i namjera, čini mi se, Rotary kluba Koprivnica, da izaberemo
najbolje od najboljih i da im pomognemo u njihovim nastojanjima. Zahvaljujem ovim putem svim umjetnicima koji su darovali svoja djela, zahvaljujem na njihovoj velikodušnosti i na njihovom daru talenta koji su poklonili evo i učenicima. A naročito zahvaljujem Rotary klubu Koprivnica koji nam evo svake godine omogući trenutak radosti i roditeljima i učenicima. Evo, u ime njih svih hvala vama, hvala umjetnicima i rado bih da se ova tradicija uspješno i dalje nastavi. A o toj tradiciji koja će se nastaviti, nešto će nam više reći gospodin Stanko Škulica, kao što sam rekla, član kluba Hvala, evo Rotary klub Koprivnica ove godine slavi 12 godina postojanja i već 10 godina rada na ovakvome tipu donacija. Zahvaljujući donatorima, to su naši umjetnici, mi samo služimo u svrhu organizacije i njihovog transformiranja u taj humanitarni dio. To je naša jedina zasluga. Zahvaljujući njima mi dođemo do vrijednih slika. Zahvaljujući donatorima koji nam pomažu na druge načine da ih okupimo i dođemo do ovakvih rezultata koji su za ovu našu malu sredinu dosta značajni. Prije godinu dana uspjeli smo dignuti to na đuđevački nivo, đuđevački picok. Ove godine će se također 21.10. održati taj bal, kako zovemo Rotary bal, sa dobrotvornom aukcijom slika naših donatora. Svake godine uspijemo upravo zaokružiti tu cjelinu gdje se donacija preda učenicima škola Ivan Škrančić iz Đurđevca i Koprivničke gimnazije. Pa onda svake godine nas veseli što upravo tako možemo nekog učiniti nekog sebe. Rotary klub Koprivnica, evo ja se moram ispričati, na početku sam trebao reći, zamolio me sadašnji predsjednik Marijan Šandočić da održi govor, on je spriječen sada trenutačno i tako, evo pa sam, imate pozdrave s njegove strane, ja vam nešto ne može biti prisutan, ali tako je. Dobro, svi znate, ovdje tu i tako piše sve su gospođe rekli ispred mene, ono da ne ponavljati. I ovdje tu također piše nešto o tome na ovom deplijanu i tako. Pogledajte slike, vjerujte mi da ove godine svaka je zaslužila pažnju. Svaka je zaslužila pažnju, ja sam već prošao toga dosta 2008. godine, ne se čini tako, ali vjerujte mi da su vrhunski uradci, vrhunski radovi koji trebaju biti naći svoje mjesto u nečijim kućnim zbirkama, na temelju toga isto se ta humanitarna akcija da se odvije do kraja. Ja vam se zahvaljujem što ste stigli. Imat ćemo sada jedan mali dio, a poslije toga vas pozivamo na malu edukaciju tamo, jer ne želimo uzimati taj dio. Hvala lijepo što ste stigli. Hvala lijepo ako ćete prisustvovati našem balu 21.10. Moramo najaviti naše drage gošće koje se uvijek rado zovu, osobito Sonji Domitrović koja je već naša velika prijateljica u našim prostorima i uvijek ju poželimo ponovno čuti za gitarom, a evo večeras će nam se pridružiti sa razrednim brojem Ivana Derbez, koja je također polaznica srednje glazbene škole, Đurđevčica, polaznica Koprivničke škole. Hvala vam lijepa. Nemojte nam poslije ovih glazbenih brojeva otići. Rotary klub se pobrinuo da nas počasti
dalje prostorima, uđite Stari grad i svakako dan.
watch my body waken, my mind drift away? Dear lover forsaken, my love was taken away. When you were my speaker, my innocence keeper, I don't. Night after night, day after day, would you watch my body waken, my mind drift away? Dear love forbidden, my love is driven by rage. Why I should just leave you instead of deceive you, but I don't. Night after night, day after day, would you watch my body waken, my mind drift away? I come to no one, hold nobody's ear. I showed you my hand once and you hit me in fear. I don't stand for the devil, I don't whisper in ears. I stand on the mountains and call people to hear. It's a sunburst of light, it's a fate foretold. It is a knowing, it is a knowing. He longs for the answers, as all of us must. He longs for the woman who will conquer his lust. He screams in the night, I scream in the day. We weep in the evening and lie naked and pray. Night after night, day after day, night after night, day after day, would you watch my body waken, my mind drift away? It's tempting dream, it's fate foretold. It is knowing, it is knowing. What it is that you're doing. Jednu malu ispriku sam dužan. Dužan sam ispriku više kustosinci ovog muzeja, bez koje bi vrlo teško ovako kvalitetno prezentirali te naše radove i zahvaljujem se na toj suradnji koja je trajala prije. Ja se nadam da će trajati sada. Gospodinu Stanku, nije to samo moja zasluga, to je cijeli tim. Dakle, jedan čovjek nikad ne može sve napraviti sam.
Dakle, Rotary klub, to nisam imala namjeru reći, ali evo sad mi se nametnulo. Dakle, to je organizacija koja pomaže, tako klub koji pomaže, pa bi onda ja eto javno zamolila da malo i nama muzeju pomogne. Naime, mi uvijek volimo ugostiti mlade svirače, pa sad nam se javljaju evo i afirmirani muzičari, kompozitori koji imaju želju, koji su čuli za naše prostore, neki su bili, vidjeli, nastupati i svirati. A da bi svirali treba instrument koji po neki put nije lako prenositi. Naravno, to se radi o kloniru. Pa eto, ja sada malo učujem i zamolbu. Mislimo unaprijed da nabavimo jedan dobar klavir, pa nadamo se da će nas oni čuti i nadam se da su nas prepoznali u aktivnostima i malo nam pomoći. Jel možemo računati na vas? Eto, čuli ste? Dobro.